Minijature za radoznale. Arhetipovi esencijalnih ulja. Legenda kaže da je grčki junak Odisej doživio brodolom, a kada se konačno vratio na obalu, upoznao je lijepu Nausikaju. Tajna njezine ljepote bila je u čarobnom ulju od cvijeta koji nikada ne vene, čak niti ako ga se ubere. Biljka je to bogatog mirisa i raskošnog žutog cvijeta, a raste u području dalmatinskog krša. O smilju i njegovom eteričnom ulju u današnjoj minijaturi govori Zrinka Jezdić iz Aromavita instituta za aromaterapiju. Smilje je po arhetipu pustinjak. Pustinjak sam za sebe govori puno riječi, a to je dakle da je sam, da je odvojen, da je u nekom obliku izolacije, da je introvertiran, a to smilje nekako i je. Zašto? Zato što raste na kamenu, na pijesku, na vrlo mukotrpnim i uvjetima temperature, pomalo čak i isposnički djeluje. No, sve su to naznake i te kvalitete koje on ima i karakteristike njegovog života, takve da govori o upravo toj nekoj duhovnoj tendenciji, duhovnom traganju, na neki način postizanja ili dostizanja duhovne istine, koja je za svakog drugačija naravno, a može se dobiti i postići isključivo ako se osoba na neki način izolira. Uz tu izolaciju, ako se izolira pa je još i na ekstremnim uvjetima, tada je mogućnost pronalaženja sebe još i veća. Svi duhovni mistici, svi duhovni tragaoci su u uvjerenju i tako nas uče da trebamo pomaknuti svoje granice, pa čak ponekad i prijeći svoje granice kako bi dosegli samoga sebe. Razlog je taj što će se u tim ekstremnim uvjetima ego odvojiti, odnosno nije to ono bukvalno i doslovno, nego neće više imati šta za reći jer će se baviti preživljavanjem, a tada je put do duše potpunosti slobodan. Smilje predstavlja i mir koji se upravo dosiže takvom jednom kontemplacijom i jednom odvojenošću. Najviši cilj smilja u duhovnom aspektu ili arhetipskom aspektu je prosvjetljenje. Što znači, dakle, spoznaja da smo ovdje sada, da smo jedno sa sobom, sa prirodom, sa Bogom. Smilje ima i nosi taj izgled svoj u obliku sunca. Sunce je simbol života, sunce je simbol svjetlosti, sunce je simbol snage, moći, dakle svega onoga što se može doseći upravo tim prosvjetljenjem. Sunce, kažu, zauvijek ostane u smilju. Zato smilje ima tako dugovječni miris. To znači da smilje kada se ubere, ono prekrasno miriši, jel? Dakle, ali isto tako ako se osuši, ono i dalje miriši. Stalno miriši i zbog toga je dobio naziv, odnosno zove ga se još immortele, dakle besmrtan. On je stalni neki svjedok života, energije, obnove, regeneracije, poruke preživljavanja, izdržavanja, hrabrosti i svega onoga što svako od nas pokušava doseći kada radi na sebi. Svake godine, na mjestima gdje samo rijetko bilje može naći svoj dom, uporni život cvate u svojoj besmrtnosti. Ne prozvaše ga uzalud immortele. Ovo je esencijalno ulje skuplje od srebra. Bujnim cvatom na suhom kršu davalo je život dalmatinskim domovima i bezvremensku ljepotu koži generacija žena. Smilje raste na pijesku, uz obalu mora, općenito u Dalmaciji, u kamenjarima i pukotinama, tamo gdje malo ima vode, a ima puno sunčeve svjetlosti. Prirodno mu je stanište Mediteran, dakle južna Europa.
Smilje je oduvijek cijenjeno, od davnina su ljudi shvatili, dakle i travari, ali i žene koje su koristile za uljepšavanje, odnosno za njegu i očuvanje ljepote i mladosti, njegovu istinsku vrijednost. I kao što sam već rekla, dobio je taj naziv immortelle, dakle besmrtan zbog upravo mirisa, ali i fantastičnog učinka na kožu. Smilje je jedno jako terapeutsko svojstvo, njegovo jest regeneracija kože, revitalizacija, tonizacija kože, antinociceptivno djelovanje, to znači da smanjuje jedan osjećaj bola, isto tako smanjuje ožiljke, smanjuje krvarenja, izvanredno je za rješavanje modrica. Šta se tiče i medicinske ili tiga kliničke primjene, odličan je i koristi se vrlo često u velikim količinama, pa i dugoročno, kao rješavanje, odnosno smanjenje posljedica zračenja prilikom tumora ili čak i operacija. Šta se tiče još samog smilja u povijesti, od davnine, dakle od pamtivijeka bi se moglo reći, no međutim Grci su ga jako popularizirali i u smilje u staroj Grčkoj dobiva svoju pravu vrijednost, čak do te mjere da je onako, moglo bi se reći, čarobno. Naziv Helichrysum potiče od grčkog naziva Helios, što znači sunce, i Krisos, zlato. Dakle, M sunce, M zlato, u svakom slučaju evocira i govori o jednom lijepoj, žutoj biljci koja svakako daje jednu veliku simboliku i ljepotu samim planinama. Dragi slušatelji i slušateljice, u današnjoj minijaturi za radoznale gostovala je aromaterapeutkinja Zrinka Jezdić. Ulomak iz njezine knjige Arhetipovi esencijalnih ulja čitala je Majda Makovec, tonska obrada Katarina Račić, autorica Sanja Milovac. Do slušanja.